Srdačan pozdrav poštovani gledatelji, dobrodošli u moju Hrvatsku. S velikim zadovoljstvom predstavljam uvijek dragog gosta ovdje na našoj Laudato televiziji, a i u vašim domovima, vjerujem, našeg dragog Frajozu Grbeša, kustosa Franjevaca za Ameriku i Kanadu. Hvala Isus i Marija, dobro nam došli. Uvijek je dobro vas našao, lijepo bi s vama, kao uvijek. Evo, vi ste već nekoliko dana u Hrvatskoj, u Bosni i Hercegovini. Malo ćemo vas preispitati kakvi su dojmovi. Puno toga se u godinu dana izdogađalo ovdje u Hrvatskoj i naravno u Bosni i Hercegovini. Ali prije toga, kod vas se u Chicagu jedan lijep događaj dogodio. Nešto što smo mi ovdje u Hrvatskoj s posebnom pozornošću pratili, a to je znači Franjevac Antonio Musa u župi Svetog Jeronima zaređen je za svećenika Rimokatoličke crkve. Da nam malo prenesete dojmove, malo kako je bilo na misi, tko je bio sve. To je uvijek, evo, to je uvijek lijepi događaj. Naravno, imate jednog mladog čovjeka koji se odlučuje biti Franjevac i biti svećenik, svoj život darovati za nešto što je, ja to kažem, veće od života. Dakle, on je jedan od naših bogoslova koji je tamo na studiju u Chicagu, ima ih nekoliko. I zadnje dvije godine studija je bio tamo i postao je tamo đakon. Zaređen je bio u prosincu mjesecu za đakona, zaređen ga je pomoćni biskup Čikaški, a onda smo dogovor s kardinalom Cupićem, koji je često dio naše zajednice tamo, organizirao svećeničko ređenje koje je bilo 9. lipnja ove godine. To je, evo, za ovu zajednicu tamo je to bio lijepi veliki događaj, jer svećeničko ređenje se ne događa tako često tamo i ljudi nisu svjedoci tome tako često, tako da je to bio, evo, iznimno lijep i ugodan događaj, posebice što je kardinal došao u župu Hrvatsku rediti samo njega, evo, za tu prigodu. Iako je on dan prije došao iz Rima, imao je obaveze u Rimu i tako da, evo, bio je to lijep i ugodan događaj, mislim, za Fra Antonija osobno, ali za cijelu našu zajednicu. Malo par rečenica o Fra Antoniju. On je baš onako dosta toga, već jako je mlad, ali evo, već je dosta toga. Pa je, naime, naša provincija, naša Franjevačka zajednica ima tradiciju da bogoslovno studente nakon neke godine, druge, treće ili četvrte zavisi, pošalje na studij vani negdje. Ja sam isto bio dio toga procesa, davno već. Tako da je Antonio nakon završene treće godine studija ovdje na Sveučilištu u Zagrebu došao u Chicago i nastavio studij tamo. On je uvijek bio izvrstan student, odličan student, engleski jako dobro poznaje, tako da ukopio se tu zajednicu, izvrstno ljudi ga jako vole i kao da je tamo već dugi niz godina. Tako da je to, ne samo zbog njega, ali zbog zajednice koja je upoznala njega, bio je iznimno događaj da se to upravo dogodilo tamo i onda je nakon nekoliko tjedana Fra Antonio došao ovdje, imao je mladu misu u svom rodnom mjestu, odnosno na Širokom Brijegu, kao što obično biva u našim životima, da se vratite doma, imate mladu misu u mjestu iz kojeg ste došli. Frajozo, je li misa bila na hrvatskom jeziku? Koliko ljudi razumije naš hrvatski jezik? Jer ja sad vas ovako kad slušam, evo, u ovih godinu dana nekako se baš primijeti da niste na hrvatskom govornom području. Već se to osjeti. Pa čujte, vi živite u jednoj zemlji u kojoj engleski koristite normalno život svaki dan, ali što se tiče zajednice u župama hrvatskim i hrvatski koristimo isto tako svaki dan, odnosno slavlja se euharistijska sakramentalna na hrvatskom jeziku. Svećeničko ređenje naravno je bilo na engleskom jeziku, jer kardinal je predvodio sve, a on je njemu engleski prvi jezik. Tako da većini ljudi se služe s oba jezika, tako da to nije nekakav problem i zavisi od konteksta. I sad me baš i zanima koliko misa služite na hrvatskom, koliko na engleskom, koliko ljudi dolazi kada je na hrvatskom? Zavisi bio kako koje župi. Dakle, u župama, u Americi u nekim župama imamo i engleske i hrvatske mise, u nekim samo hrvatske. U Kanadi, koliko ja znam, u našim zajednicama u Kanadi samo su isključivo hrvatske, odnosno sve te mise na hrvatskom jeziku, ali u Americi ima i oba. Dakle, zavisi to od zajednice do zajednice, župe do župe, konteksta do konteksta, ali je središnji dio te zajednice hrvatski jezik, odnosno hrvatski identitet. Frajozo, mene zanimaju vaši dojmovi sada kad ste došli ovdje u Hrvatsku i bili ste naravno u Bosni i Hercegovini, ali evo ipak prije, evo, zanima me, na primjer, što se u Americi događa nakon što je predsjednik postao Trump. Dakle, kod nas, evo, nažalost, u Hrvatskoj vječito nekakve negativne vijesti. Zapravo je netko to zbrojio, čak mi se čini i sam predsjednik Trump, da je 90% onoga o tome što i kako on radi, da je zapravo negativno. Ne znam iz kojih razloga, ali evo, da čujemo recimo iz prve ruke
što se promijenilo, mijenja li se uopće što na bolje ili na gore za nekoga tko živi u Americi od kad je predsjednik Trump? Ja bih to krenuo odgovor naše pitanje o traga. Naime, vi imate problem u Hrvatskoj s istinom u medijima. Uh-huh. Po prvi put se u novije vrijeme dolaskom predsjednika Trumpa počeo govoriti ozbiljno fake news. Vi imate u Americi dva velika urednika CNN-a su morali dati ostavku. To vi ovdje ne dobivate te informacije. Morali su dati ostavku upravo zbog krivih i lažnih vijesti. Isto tako jedna urednica u New York Times, nekoliko poznati ljudi u nekoliko poznati magazina u Americi. Međutim, vi ovdje dobivate vijesti iz istih izvora. Kao što vaše vijesti u Hrvatskoj, ono što sam ja pratio, većinu preuzimaju vijesti iz američkih lijevih izvora i dobijete polu informaciju, ne dobijete cijelu informaciju. Glede predsjednika Trumpa, ja ne bio politici govorio, ja s tim ne bavim, ali bih htio reći ovo. On je definitivno jedna osebujna osoba, drugačija od ostalih u politici. Ja se ne slažem s njegovom retorikom, načinom komunikacije, često njegovim jezikom, pa je dijelom njegovog načina života, ali s njegovim političkim stavovima glede određene pitanje se jako slažem. Mislim da on je jednostavno htio staviti Ameriku na prvo mjesto ispred svih ostalih interesa. Zašto je Trump to uspio je opet problem u novcu. Naime, kampanje za američkog predsjednika su jako velike, jako su duge i to je veliki novac. To je skoro milijardu dolara po kandidatu koji se troši na kampanju. Ovaj put je došao čovjek koji jednostavno prekrižio određene izvore koji su financirali i onda i utjecali na politiku i rekao ja vas ne želim, ja to mogu sve sam. Ismijavali su ga, naravno. I uspio je. Evo. Ima nekoliko stvari koje on mijenja u američkom javnom životu. Jedan od tih je imigracija, drugi je porezni sustav. Treći je, koji je jako važan u Americi, je biranje sudaca Vrhovnog suda. Dakle, u Americi imate jedinu poziciju u javnom životu koju ne biraju ljudi izravno, jesu pozicije Vrhovnih sudaca, njih je 9. Naime, predsjednik Amerike nominira neku osobu, mora proći senat i tako dalje, da je bila potvrđena. Jednom kad je potvrđena, ta osoba je cijeli život vrhovni sudac. Dakle, doživotno, nema nikakve ograničenje godinama. I sad se dogodilo da je jedan dao ostavku i nominirao je predsjednik Trump jednu osobu. Čini mi se da će imati još jednu osobu. Tako da će taj vrhovni sud prvi put nakon dugo godina imati neku konzervativniju struju, odnosno imat će neki drugačiji pogled na te socijalne, pa i političke, a i ekonomske procese koji se događaju u Americi. Dakle, htio sam reći da ima nekoliko tih dobrih stvari koji su posljedica ove politike, to će Europa sigurno osjetiti, Azija je već tu negdje. Dakle, ja to ne bih negativno tumačio. Vidim po vašim medijima ovdje da to oni koriste jedan izvor i taj izvor je uvijek isti tuku, isti bubanj, ali mislim da istina je na suprotnoj strani. Frajozo, a kako se Hrvati snalaze u američkoj politici s obzirom da smo tamo manjina? Ja nekako zamišljam da su Hrvati uvijek pristojni i da zapravo poštuju vlast države u kojoj žive. Naravno, pa to je svagdje. Mislim da je to temelj zapadne demokracije u Americi je. Čujte, je to konglomerat nacija, to je kozmopolitizam i u svim mjestima, ne samo velikim gradovima. Ali čujte, kao što je to često puta je sadašnji predsjednik rekao, vas nitko nije doveo u Ameriku, vi ste sami došli. Prema tome, ako želite živjeti u ovoj zemlji, morate poštivati njezinu povijest, njezine simbole, njezinu zastavu, njezinu himnu, njezin način života, njezin politički sustav, ekonomski sustav, morate plaćati poreze kao svi ostali, morate biti dio sustava u kojem želite živjeti. Jer to je vaš izbor da dođete k nama. Mislim da je to, Hrvati s tim nemaju problema. To je tako već stotinu i nešto godina. Na koncu, recimo, u Chicago je gradonačelnik Chicago je bio Hrvat. Evo, sada je kardinal Hrvat. Evo, za jednu malu zajednicu mi smo ipak jako mali u odnosu na velike nacije. Poljake, Italijane, Irce ili ne znam koje.
evo, to je ipak s ponosom možemo reći da ta dva čovjeka su u Chicagu, evo, na dvije velike pozicije. Evo, a nažalost, sva sreća spriječeno je, ali umalo se dogodilo da Hrvatsku u veleposlanstvu predstavlja čovjek koji je unaprijed zapravo negativno govorio i pisao o Trumpu. Kažem, nije bitno tko je predsjednik, ali doista ako dolaziš u neku zemlju, čini mi se da ipak trebaš, da je osnovno pravilo pristojnosti da trebaš zapravo biti pristojan prema onome ko te udomljava. Eto tako. Pa znate ja što, vi ste tek, čini mi se, u Hrvatskoj čuli za to i počeo o tome razmišljati, nego ja bih to htio javno reći, da Hrvatska ima jako veliki problem s diplomacijom. I ima jako loši kadar u diplomaciji. Znam da se bivši ministar gospodin Gani zna hvaliti s tim, ali mislim da je to bezuspješno. Evo, imenujući ovog čovjeka za konzula, pokušaj imenovanja za konzula u New Yorku, malo je neke stvari razotkrio. Iako šira javnost još uvijek ne zna. Sjećam se da je bilo dosta ovdje razgovora o tome da treba on ići u New York, zašto ne ide u New York, ko treba ići u New York, ali ne postavlja se glavno pitanje. A glavno pitanje je da u New Yorku već nema konzula 2 godine. Uopće ga nema. I ima tako dosta mjesta, veleposlaničkih mjesta i tako dalje. Tako da je ta vanjska politika Hrvatska jako loša glede. Evo, tih pozicija, to je jedna stvar. Druga stvar gdje je jako loša, ako se nešto dogodi u domovini što je provocirano sa strane nekoga, a riječ je o neistini, kao što je bilo sada s nogometom, onda očito diplomacija kao da ne postoji u tom slučaju. Niko se javno ne izjašnjava. Tako da, recimo, dogodilo se nedavno, jedan američki komičar je malo ismijavao Francusku u vezi igrača Afro-Francuza i tako dalje. Njihov veleposlanik u Washingtonu napisao odmah pismo ovome. Komičar koji je čitao, malo ga ismijavao, ipak je dobio to pismo kojim je rekao što je čovjek rekao, ali netko reagirao isti dan. To u hrvatskoj diplomaciji, koliko ja znam, u 25 godina ne postoji. Kada je Hrvatska u pitanju, naravno. Kada je Hrvatska u pitanju. I to vam je isto. Evo, nažalost, tako je sada kad je riječ po tim medijima, vidim Newsweek i vidim neke londonske, njujorške i tako dalje, medije koji su počeli ponovno pričati o nekim simbolima čudnim na proslavi nogometaša u Zagrebu. Evo, sad u posljednje vrijeme zapravo je izišao popis novinara, makar u biti nikad nije dobro raditi popise, ali popis ljudi koji rade, pišu za velike novinske kuće i zapravo koji negativno pišu o Hrvatskoj. Vi vjerojatno pratite tamošnje medije. Koliko je zapravo učestalo to negativno pisanje i kako zapravo to tumačite? Ja vjerujem da postoje mnogi ljudi, mnogi Hrvati kojima zapravo kad se negativno piše da imaju potrebu i da zapravo pošalju demanti, pa se i dogodi da se taj demanti objavi. Ali kako ljudi reagiraju tamo? Ja bih to ovako jednostavno ostavio. Imaju dvije stvari. Jedna je kad su u pitanju članci pisanje, a to je doslovno sve dolazi iz Zagreba. Slučaj iz Zagreba. Kada je u pitanju mediji druge vrste u Americi, spomenut ću vam jedan primjer. Finale svjetskog prvenstva u nogometu kod nas je bilo u 10 sati ujutro po našem vremenu na taj Fox Sports ili FS1, koji je svjetski sportski kanal, prenosi sve moguće sportove, imaju jako puno kanala, vrlo su popularni itd. Prenose sve utakmice, ne samo nogometne, nego, kažem, svih sportova. U 15 do 10, dakle, kad svi gledaju, svi su tu, dakle, 15 minuta prije početka finala, jedan američki novinar napravio jedan uradak od, mislim, 2,5 minute o Luki Modriću, o njegovom životu, od početka, od djetinjstva, od stradanja, od djedu, o kući, o obitelji, o nogometu, o svemu što je taj čovjek prošao da bi postao najbolji nogometaš svijeta. To je bilo savršeno. Savršeno napravljeno. I onda imate članke napisane kasnije nakon svega ovoga iz zagrebačke kuhinje. Dakle, imate Zagreb koji negativno djeluje u odnosu na svoju domovinu, imate ove ljude koji to pišu, odnosno učine jako, jako dobro. Sad kad spominjete
vječnu temu, nogomet, odnosno jednu temu koja je zapravo sad u srcima svih nas, a to je svjetsko nogometno prvenstvo u Rusiji. Možete nam malo atmosferu Hrvata za vrijeme svjetskog nogometnog prvenstva kod vas? Jesu li oni... To su vam, znate... Mi smo, naravno, dobijali smo videa po nekoliko sekundi. Vidjeli smo da je bila prelijepa atmosfera, da su se uistinu svi veselili, što nije ni čudno, ali evo iz prve ruke da čujemo. Možda je najbolje citirati, citirati trenera Davovića. Vi niste normalni. Tako je to bilo i tamo. I tim svim našim zajednicama je to tako. Ne, bez da je riječ o Americi, o Kanadi, o Australiji, o Južnoj Americi. Ljudi se osjećaju povezani duboko s nečim domovinskim. Nogomet je samo negdje na površini toga. Ja bih rekao usput. Ali ta povezanost, ljubav prema domovini je jako vidljiva. U svim centrima, u svim župama, u svim zajednicama, u svim klubovima se gleda nogomet. I to je ono što je bilo, ovaj put je to bilo fascinantno, da je puno Amerikanaca nama slalo poruke na telefona i tako dalje, čestitamo naprijed Hrvatska i tako dalje. I evo, bilo je lijepo biti Hrvat tim trenucima i mislim da se ljudi osjećaju ponosno i sretno i nogometašima su zahvalni za to. Postoji li razlika između te prve, druge generacije, odnosno ovih sad mladih koji možda i ne govore hrvatski, jesu li oni? Ja sam se čak iznenadila, primjerice, kad neki američki glumci za koje doista za neke da. Znam da su korijene vuku u Hrvatskoj, ali za neke doista nisam znala, ne znam korijene. Ne, znate što, to vam nije bitno u generacijama. Recimo, dvojica dečki koje ja znam u Chicagu, finale je bilo nedjeljom, četvrtak, navečer, petak, oni su prvili cijelu noć na kompjuteru, tražili su, dobili su, odnosno uspjeli su kupiti kartu za finale, $2,500 su platili svaki, kupili su kartu za avion, otišli su u Rusiju. A jedan mlađi čovjek koji ga ja znam dugo godina, kad sam ga pitao zašto ide, onda on mene rekao, znate zašto je ovdje? Ja vam ide na svjetska prvenstva uvijek, jer ja kad dođem na svjetsko prvenstvo, mi tamo se nađemo. Hrvati iz Amerike, iz Kanade, iz Europe, iz Australije, iz Hrvatske, iz Bosne i Hercegovine, svih mjesta. Ja te dečke već znam godinama i mi smo jedna obitelj. Bez obzira li nas je 500, 5000, 20000, jednostavno to je ono, ne veze odakle ste, ima nešto vas povezuje. Fra Jozo, kad ste došli u Bosnu i Hercegovinu, zatekli ste još tu pozitivnu atmosferu. Ja sam jedna od onih koja vjeruje da to zapravo ta pozitiva koju su donijeli rezultati neće nikada proći bez obzira koliko neki to ljudi žele. Možete nam malo, evo bili ste u Livnu, kako ste se osjećali? Mislite li da mi pretjerujemo u slavlju, sad iz jedne druge sredine dolazite ili zapravo imamo puno pravo veseliti se sportskim uspjesima? Stalno me opominju, nisu u to vrijeme, sad u posljednje vrijeme samo nogometaši postigli uspjehe, nego i drugi, kao što smo mi u ostalom nacija koja je dosta poznata po sportskim uspjesima. Sjećam se da jedan Poljak na susretu mladih mi je baš pitao kako to da je Hrvatska toliko zagrižena sportom. Zašto ne? Imamo pravo na to. Evo, to je neki prostor gdje, recimo, ne može se baš toliko utjecati bez obzira što doista je stvorena klima, pa čak i pred svjetsko nogometno prvenstvo, kako smo mi luzeri, kako zapravo od svega toga neće biti ništa. A na pojedinačne pritiske da i ne govorimo. Ali to su, znate što to vam ista kuhinja. Evo, imate tipičan primjer predsjednice Hrvatske. Malo prolistate svjetske medije, ne ove vaše koje citiraju Zagrebu, nego prolistate svjetske medije doslovno cijeloga globusa koji fale predsjednicu Kolindu za odlazak u Rusiju, za sve to što je činila tamo, bila s igračima i tako dalje, svi smo to svjedoci tamo. I onda slušate hrvatske novinare koji suprotno govore, suprotno cijelom svijetu. Dakle, to je kontradikcija se. A druga stvar, ja se nadam da će to potrajati, međutim sam skeptičan, racionalno skeptičan. Ali mislim da je važno spomenuti dvije stvari. Jedna je da se dogodilo dvije stvari koje su bit hrvatske duše, a koje je nekako prezentirao trener Davić. A bit te hrvatske duše je poniznost, je kršćanstvo. Mislim da je to bit našeg naroda. Ta kršćanska poruka u kojoj ja vjerujem, poruka poniznosti, i druga stvar je ljubav prema domovini. I mislim da je to tako vidljivo bilo i u treneru i u momcima koji igraju i to se prelilo u sve mlade, u sve skupine, u sva gledanja, u sve trgove.
Evo, mislim da bi dobro bilo na tome graditi. Ne bi trebao zatajiti to. Mi imamo kršćansku dušu, mi smo kršćani, mi smo katolici, mi stoljećima, mi smo dug niz godina ovdje, stoljeća. Evo, to smo mi. I da, evo, prvi put ste, od kad se ja sjećam, mogu to doživjeti javno, da neko kaže, evo, mi smo to, mi smo kršćani. Ili, evo, nikad prije niste mogli čuti da mladi navijaju i viču mi Hrvati. Prvo tome, ja mislim da te dvije stvari su lijepe, da one ne isključuju ništa, da su one stvarnosti, evo, kršćanskoga i zdravo domoljubnoga, stvarnosti u koje se na koncu doživio i smo to može svijet zaljubiti. Da može svijet u tom prepoznati nešto. Evo, mi volimo tu svoju grudu, volimo taj svoj kamen, to svoj more, svoju ravnicu, taj svoj narod i kako god, kakve probleme imamo i patničku povijest. Evo, to smo mi. Mislim da te dvije stvarnosti su tako bile vidljive na svjetskom prvenstvu, poslije svjetskog prvenstva. Evo, to sam ja vidio u Livnu kad sam bio. Evo, slučajno sam se zatekao dolje pa sam bio na toj fešti. Evo, oduševio sam se vidjeći, ne znam, ne volim govoriti o brojkama, ali meni se činilo da je tu bilo 90 i nešto posto mladih ljudi, što je za oduševiti. Evo, mislim da su oni prepoznali tim pjesmama i tim susretima ove dvije stvarnosti koje su bi duše naše. Evo, možemo čak, bilo je puno jako lijepih dočeka i pojedinačnih, ovisno o tome gdje naši igrači odakle potječu, ali evo možemo povući paralelu Zagreb. Ja sam jedna od onih kojoj nije bio problem čekati ako treba satima i satima. I dakle, Livno. I što se dogodi u Zagrebu? Da zapravo sva koncentracija na posljedku ode na, ne mogu reći baš sva, ali evo, pokušali su zapravo malovažiti na način da je, evo, pjevač kojem naš Marko Perković Thompson, koji iz nekog razloga, mi ne znamo kojeg, jer je to zapravo bila želja svih vatrenih, nije zapravo omogućeno da pjeva na bini. Dakle, on je sa igračima u autobusu išao kroz grad i nekim, ne mogu reći mnogima, jer doista nije, to su pojedinci, je to zasmetalo. Zapravo su se cijelo vrijeme bavili s tim što je on imao tražiti, zaboravljajući da je to, kao što je bila želja svih njih da pjeva Marko Perković Thompson, da mu to zapravo nije bilo omogućeno. Ali evo, dogodilo se u Livnu, oni dijelovi koji nisu ovdje. Pa znate što, možda je to vrijeme. Ja sam inače čovjek koji volim rješavati probleme. Evo, postoji nekakav problem, nećemo ga stavljati pod teh, ajmo ga riješiti, ajmo se suočiti s njim. Prema tome, jednom bi ova nacija se morala pozabaviti Thompsonom. Mm-hmm. Ajmo riješiti pitanje Thompsona. Zašto je Thompson sporan? Što je problem s Thompsonom? Ja se sjećam kad je dolazio u Ameriku, bila je ta fama, napad i tako dalje, i tako dalje. Ja, naš momak je jednom ABC novinaru dosadio mu ovaj, napadao je sve i bilo je to javno na televiziji. Kad mi to dosadio, jednom nosu sjeli njih nekoliko mladi, preveli su sve Thompsonove pjesme na engleski jezik i dali su im. Rekao je, gospodine, evo, što je tu pravo? Pri tome, neka se Hrvatska država konačno i Marko Perković Thompson pozabave tim i kao, što je pravo? Ne. Ako je Marko nešto pjevao prije 10, 20, 30 godina što nije dobro, ili zašto se ispričao, nisi ispričao, pjevao, nije pjevao, ne znam, čujte, pa nećemo mi na tome započivati i zabraniti predivne pjesme koje ljudi pjevaju i koje ljudi vole. Ako ćemo tako govoriti, onda su trebali zabraniti više predsjednika Mesića davno već. A čujte, prema tome, to su standardi koji su jednostavno ideološki obojeni. To je, mislim da jedan dobar dio novinara u Hrvatskoj koji počiva na taj fake news, u stvari stvarnost događaja, veselja ili tragedije gleda kroz prizmu ideologije. I to je katastrofa. Ja mislim da je to loše, bez obzira koje ideologije, u ovom slučaju i ove, da je loše gledati to sve kroz oči ideologije u kojem ništa se ne može dogoditi bez tih naočala. Jednom se, ja mislim, ovaj narod i ova država mora suočiti s tim i konačno riješiti pitanje Thompsona. Zašto je nešto zabranjeno? Zbog čega? Da, nažalost, nije to samo pitanje Thompsona. Puno mi zapravo imamo problema. Čini mi se da je pravi uzrok svih tih problema što
Evo imamo slobodnu hrvatsku državu, izborili su i naši hrvatski branitelji, ali kao da netko, a nije problem zapravo vidjeti ko je to kotač vremena pokušava vratiti unazad i nas opet staviti u neku drugu priču, a ne u ovu u kojoj se mi nalazimo. Dakle, da imamo slobodnu i neovisnu hrvatsku državu u kojoj smo zapravo svoji na svome. To očito onim strukturama koje su upravljale do 1991. a bojim se velikim dijelom i dan danas upravljaju, jednostavno ne odgovara. Jer zapravo se oni najviše i pozivaju na to kako smo mi ti koji o nečem trebamo odlučiti, a svaki put kad odluka padne, a koja ne odgovara njima, onda je ta odluka problem. Ali čujte, svako odlučuje o svojoj sudbini, svaka osoba svoje, svaki narod svoje. Prema tome, ako su Hrvati kadri u 500.000, koliko brojki doći na Trg bana Jelačića i cijelo vrijeme biti na svim, pa nek se dignu, pa nek jednom riješe taj problem. Pa imate stalno ljude iste na televiziji koji tumače, komentiraju iste stvari, govore o ljudskim pravima, govore o nekim foskulama, nemam pojma kojim rječnikom. Čisti ljudi koji su donedavno bili šefovi partija, predavali su marksizam, sad su veliki komentatori, društveni događaji, sad su veliki humanisti, zagovornici ljudskih prava. Čekajte, ljudi Boži, pa mi pričamo o stvarima koje su totalno fake news, kako se kaže, ne, koje nemaju veze s pameću. Pa jednom nek se ovaj narod i ova nacija, ova društva suoči s time i kaže, čujte, hoćemo naprijed ili nećemo naprijed. I mislim da je ja kao kršćan, kao svećenik sam zato što ako ćemo ono što Krist kaže govoriti istinu, živjeti istinu, onda nam je to put. Mislim da je to fair, nježno, iskreno, brinući se svakog čovjeka, a u istinu reći, kaže, ne može tako, čujte, ne možete ovim ljudima servirati stalno ono što nije istina. I, evo. Evo, imali smo zapravo nedavno jedan datum koji se već godinama, nažalost, obilježava kao ustanak u Srbu i kojem se, barem ti koji ga obilježavaju, tvrde da je zapravo počeo ustanak protiv fašizma, a zapravo iza tog dio hrvatskih povjesničara koji su infiltrirani još iz prošlog sustava i koji već imaju svoje gojence, svoj podmladak, tvrde, odnosno ne žele čuti kako se zapravo tih dana jako puno Hrvata ubijeno. I zapravo, primjerice, evo i mediji, bez obzira što se dan ranije obilježavao dan kada je ubijena obitelj Ivezića, kada su protjerani mještani Borićevca i ne samo Borićevca, da praktički neki mediji, ne mogu reći stvarno svi, taj dio nisu ni spomenuli. Čak mi se u nekim trenucima, gledajući pojedine televizije, činilo kao da smo još uvijek u vremenu Jugoslavije. Dakle, i isti pristup kao što je bio u vrijeme komunizma. Mi zapravo, čini mi se, neke stvari jednostavno ne možemo riješiti jer kao da neki ljudi od tih naših problema i na račun njih žive i zapravo im odgovaraju takvi problemi. To je sasvim jasno da od toga žive. Kad se spominuo Ivezić, ja bih htio spomenuti jedne drage ljude iz Čikaga, jedna obitelj Ivezić. Oni ovdje dakle više ne postoje. Njihovo selo je izbrisano. Dakle, oni nemaju više ništa ovdje. Dakle, oni su uništeni potpuno u Drugom svjetskom ratu. Međutim, znate šta, u hrvatskoj javnosti vam se to događa na način kao da se 90. nisu dogodile. Kao da 90. 90. 95. ništa se nije dogodilo. Kao da se taj protok vremena iz 89. u 90. jednostavno promijenio se papir i oznake i idemo živjeti dalje. A što se dogodilo u 90. Pa tu su ljudi izginuli, stradali su kuće, 400 crkava se rušeno, ista ideologija. I sad se oni nametnuli su javni govor u ovoj zemlji o nečemu što se događalo u Drugom svjetskom ratu. Čekajte malo ljudi, postavite to povjesničarima, pa nećemo se baviti s tim svaki dan. Očito to ljudi koriste za svoje interese, svoje ne znam nija što. A jedan dio tih povjesničara, kao što sam rekao, se vide ideološkim naočalama i tu nema naprijed. Nažalost, nema naprijed ako žele vidjeti istinu. Ja mislim da je tu ključ. Da je tu ključ, zaista. Sve zvuči naoko jednostavno, a kod nas je sve komplicirano, ali idemo se mi sad malo... Znate što je, možda je kod se kod nas komplicirano, ja mislim da nedostaje u hrvatskom društvu ljudi koji će jasno to reći i u medijima, i u javnostima, i u javnim skupima, jasno će to reći, a to više ne može tako, a to jednostavno nije istina. Ono što nije istina, možemo podržavati. Bez obzira što, da tu crkva mora biti u tome aktivna, da tu
moraju biti ljudi aktivni koji su u javnosti, bilo kojem dijelu javnog života. Posebice ako iko ima pošten obraz u medijima, mora sva da je to tako. Kad govorite crkva treba djelovati, mi smo već razgovarali o tome zapravo gdje crkva treba djelovati i kako treba djelovati. Ali bojim se lijevi mediji zapravo ne dopuštaju, ne daju prostor, jer smatraju da se crkva zapravo treba zatvoriti i baviti se samo molitvom. Ne razumiju nešto što se zove socijalni... Oni su potpuno u pravu. Znate zašto? Zato što je to ideološki komunizam. To je čista ideologija koja je tako funkcionirala do 89. Pa ja sam to davno prije na puno puta rekao, pa čekajte, hoću ja vama dopustiti da vi odlučujete o sudbini moga naroda. Pa tko ste vi? Zašto bi ja imao manje pravo da ja isto utječem na sudbinu toga naroda, a ja sam svećenik, radovnik ili biskup ili franjevac ili brat ili sestra ili ne znam nija što god mi je zvanje. To je moj narod. Ja se želim isto s njim baviti. Mene on jako zanima, ja njega jako volim. Zašto biste vi obilježili? Ko je vama dao tu moć? Čak ni u izborima se to ne događa. Na tome je, zašto ne? Mislim da je to na koncu i poziv crkve da se odupre takvim mišljenjima, jer oni bi nekoga htjeli staviti, ne znam, u neku sobu, zaključati u neku sakristiju. Vi ćete nama odrađivati što je nama zvanje i što mi trebamo raditi. Ne mislim, gospodo, da je to istina. Jednostavno ne može. Evo, primjerice, evo neki dan sam se, a u biti se nisam iznenadila, ali se uvijek iznenadim dokle to sve ide, gdje je primjerice jedan redatelj na pitanje što bi on napravio da mu primjerice netko da 3 dana političke vlasti. Prvo što je rekao je da bi on s mjesta pokrenuo reviziju Vatikanskih ugovora. Dakle, čovjek je inače redatelj. Ne razumijem zbog čega se stalno vraćamo unazad, zbog čega se ljudi bave nečim što je zapravo, kako bih rekla, konačno je. Imala sam ovdje gosta prvog hrvatskog veleposlanika u Vatikanu. Dakle, nemoguće, nemojte dirati to. Što vam to smeta? Zato što, čujte, vraćam se ponovno na tu temu ideologije koja se nekako mora otkloniti da bi se pošlo naprijed. Inače, to su neke uzde koje vraćaju cijeli narod natrag i negdje se mora to otkočiti i početi. Ja ne znam, ja to pratim distance, čini se da je to prvi put u Hrvatskoj da nekako vidite zastave, mašu ljudi hrvatskim trobojnicama. Ja sam neki dan išao s juga pa sam vidio kamione na autoputu i imaju velike zastave naprijed. Nisam nikad mogao doživjeti. Šta je prvom biti ponosan dio svoga naroda? Ja sam Hrvat, ali ja sam isto tako u Americi, radim sa Amerikanci, ja volim te ljude. Ja sam svećenik za sve, bilo gdje. Mislim, ne znam što je onda u pitanju biti, zašto je prvom biti domoljub, biti voljeti zemlju iz koje si potekao, obitelj koja ti je dala život ili biti zaljubljen u ono što je istina. Jednostavno. Sad kad spominjete kamione, moram zapravo spomenuti da sam ja na dan dočeka vatrenih u Zagrebu također putovala, išla sam iz smjera Slavonije i da sam se oduševila zapravo kad sam vidjela da na autocesti automobili gotovo svi da su imali zastave, unutra su, vjerojatno je mnogo njih, ponedjeljak je bio. Inače, ponedjeljkom nema baš puno automobila. Dakle, bilo je puno automobila, bilo je puno ljudi koji su u kockasto bili odjeveni. Moja je pretpostavka, mislim, točna bila da idu na doček, ali ono što me je posebno fasciniralo, naplatne kućice. Dakle, veliki, veliki red pred naplatnim kućicama. Obično su svi nervozni. Međutim, što se dogodilo? Dok su čekali, ljudi su izlazili van i jedni s drugima ne poznaju se. Vidi se da po registracijama razgovarali. Na jednom pred naplatnim kućicama je bilo jako puno kockastih majica i to je bio jedan doista prekrasan prizor. Ali to je ovo što sam malo prije spomenuo, poniznosti i ljubavi. Znate, to je ako čovjek stvarno, mislim da to je kršćanska dimenzija, to je ako čovjek stvarno voli nešto, ako stvarno voli nekoga, on će učiniti, ne znam, neopisivo što kažu nogometaši, nezamislivo, jer ta ljubav širi se, stvara, nije sebična. I to je vidljivo bilo je upravo nogometu. I ja se nadam, evo molim, nadam se da će to preliti u društvo u mjesecima i godinama koje dolaze, da ne bude ponovno u istom krugu, da se ne vratimo na početak. Ja mislim da sam ja političar da bi se to shvatila kao poruku, svu tu
prekrasnu gomilu mladih ljudi, jer ti mladi ljudi jako brzo će odrasti, jako brzo će imati svoju obitelj, jako brzo će htjeti biti ono što su kao mladi ljudi pokazivali, a to je Hrvati, to što to jesu. To je tično, ali znate što, ovo društvo se mora pozabaviti negdje odgovornošću. Nogometaši su pokazali visoku razinu odgovornosti prema nečemu što su radili. Prema tom ovo društvu, taj javni život mora se promijeniti. U ovom društvu, evo vidim, pročitam ili čujem, razgovaram s ljudima, pa je neko tamo zatvaran, nije zatvaran, osuđen, nije osuđen u zatvor, nije u zatvoru, učinio je velika kaznena djela, nikom ništa. Prema tome, ta poruka mladima, poruka sljedeće generacije je loša. Dakle, dok se taj sustav ne promijeni kao takav, on ne zaživi, stvarno ne postane dio, zaista dio Zapada, teško da će društvo ići naprijed. I sad onaj stari problem kad se već tih, hajde recimo, političkih pitanja dotičemo, a to je što, o tom smo isto već razgovarali, što zapravo stalno gledamo gdje je taj naš vođa. Nekad mora i 1000 godina proći da se pravi vođa pronađe. Evo sad kad obilježavamo i godišnjicu smrti Mire Barešića, pa imamo i Zvonka Bušića. Dakle, imamo te neke ljude koji su bili veliki zaljubljenici u Hrvatsku, koji su cijele sebe davali. A evo, nažalost, imamo i Slobodana Praljka. Mi imamo toliko zapravo uzora, ali evo prva rečenica kad vi nekoga od njih spomenete nekim ljudima će biti, on je ovakav zločinac, on je terorist, on je ovo, on je ono. Zapravo kad gledamo kroz vrijeme, svi ti ljudi koji su u budućnosti mogli još i više dati, koji su mogli preuzeti kormilo države, njih danas nažalost više nema. I nekako kogod se pomoli u smislu da možda malo iskoči uz pomoć medija, nađe se bilo što, evo primjerice i Luka Modrić, dakle nije se još ni slegla prašina nakon dočeka, već su počeli pričati o sudskim postupcima, seli se, ne znam, iz Osijeka, ovo ono. Dakle, stalno tko god poželi, odnosno ima energije, ima snagu, ima ono što mnogi zapravo nemaju, karizmu, odmah mediji. To je nešto što kolega Dujmović kaže, 45. su Hrvate u jame bacali, 71. u zatvore, a evo u slobodnoj, neovisnoj Hrvatskoj ostaju ljudi bez posla. Čim malo iskoče. Pa zapravo onda nije ni čudo što... Pa čujte, jednostavno je ključ, to je možda jednostavno, ja ne znam, ne bavim se s tim, ali evo imate u Hrvatskoj taj pokaz za, odnosno referendum za promjenu zakona. Birajte ljude pojedinačno, nemojte birati ovce. Ja to kažem, ovce biraju u Saboru. Ako je išta neefikasno u ovoj državi je Sabor, birate nekog čovjeka pa njega zamijeni neki drugi čovjek, pa dođe neki treći čovjek na to mjesto, pa je ovaj otišao ne znam gdje. Protom, birajte ljude imenom i prezimenom koji imaju odgovornost za 3 godine u 4 nije učinio što je trebao učiniti, ide van kad dolazi neko drugi. Tako funkcionira demokracija na svakom zapadu. Poziv na odgovornost. Odgovornost u javnom životu mora biti bezgranična. I to u Hrvatskoj jednom mora doći. Mislim da je vjerojatno početak te odgovornosti u političkom sustavu, odnosno u političkom izbornom sustavu. Evo, Hrvatima je šanse, ako žele se odazvati, ići naprijed, evo, to im je šansa da naprave. Barem prvi veliki korak. Evo, ali tu se naravno stvori od nekih ljudi problem da je to zapravo udar na nacionalne manjine, primjerice. Evo, s obzirom da nacionalne manjine su Hrvati u Americi, bili to bio udar na nacionalne manjine. Dakle, svaki Hrvat, kao i ovdje svaki Srbin, se bez ikakvih problema može baviti politikom. Ne znam zašto neki moraju biti jednaki od drugih. Ako im se to jednaki od drugih ukine, oni to smatraju kao da je to udar na nacionalne manjine. Ali to vam je zato što Hrvati šute. Znači, kad govorimo o nacionalnim manjinama, dakle, vi imate 6, koliko je njih? 6? 9? Tih nacionalnih manjina. Tako, oni su ukinuli, niko se nije pobunio, niko nije govorio ljudskim pravima. Bilo je 12 zastupnika dijaspore u Saboru. Sada ih je 3. Pa dijaspora je veća od svih manjina 10 puta. A ta, nažalost, dijaspora je sve veća i veća. Mm-hmm. Ako je vjerova tim brojkama, vjerujem da je istina i koje su službene nekakve brojke, 250, 300, ne znam koliko tisuća ljudi je otišlo u zadnjih 5 godina, u zadnjih 50 godina otišlo je 2 milijuna ili ne znam koliko. Pa čekajte, ta dijaspora je velika, ogromna. Ja sam bio u studenom u Australiji, imao sam neke seminare u Sidniju za svećenike Hrvatske u Australiji. Australija je puna Hrvata, Amerika je puna Hrvata, Kanada je puna Hrvata, o Njemačkoj nećemo uopće ni pričati u Europi.
Kako ta dijaspora je ogromna, ona nema glasa. Ona uopće nema glasa. Da se razumijemo, imate tri zastupnika dijaspore koji su stvari zastupnici Hrvata BiH. Cijela ostala dijaspora nema ni jednog zastupnika u dijaspori. Prema tome, taj njihov govor o nacionalnim manjinama je šupalj, on nije istinit. Da. Prema tome, niko ne govori o ravnoteži dviju strana da kaže, slušaj, pa to se... Kad se to dogodilo, kad su ukinuli, a HDZ je to ukinuo u vrijeme Sanadera, koga li je, niko se nije bunio, niko nije to spomenuo. Sad se na jednom govori o problemu ljudskih prava i manjinskih prava. Odakle to? Da, imamo tih 8 zastupničkih mjesta koje su, nažalost, stalno jezičac na vazi kada se treba formirati vlada i u tom je zapravo cijeli problem. Trebate kupiti nekoga odkupiti, tako to ide i onda napravite vladu i funkcionira sljedeći par mjeseci, sljedeći par godina, umeđu vremenu 100.000 ljudi pobigne iz zemlje, a ko će živjeti u takvoj zemlji? Da, a zapravo se te političke elite otuđe i žive neki svoj život koji veze nema sa Hrvatskom, pa ni sa bilo kojom manjinom. I ti koji predstavljaju manjine su, nažalost, individue koje se brinu za sebe, a ne za manjine. To je nešto što je primjerice i bivši predsjednik Josipović za gospodina Pupovca rekao da je etnobiznismen, ali da ja vas više ne gnjavim s politikom. Znate što, ja stvarno ne volim o tome govoriti iskreno, ali je to tema u kojoj se mi svi moramo baviti je u pitanju život naroda, u pitanju sudbina ljudi. Ja zato volim o tome govoriti, ne o političkom establishmentu, o imenima, nego je riječ o sudbinama ljudi. Jer je tu godinama i godinama se događaju stvari i neistinite stvari koje niko ne rješava, niko o njima javno ne govore, niko nije prozvan na odgovornost za to. I zato je razumljivo, ja to ne odobravam, ali mi je žao, ali je razumljivo da masa mladi bježe. Nitko ne odlazi odande gdje mu je dobro. Svi idu odande gdje im nije dobro. Po tome ja zato ne razumijem ovu državu, nikako ne razumijem da svih ovih godina ta država nije pomaknula prstom da učini nešto ti mladi neoduvani. Da te mlade obitelji, ja sam ih susreo jako puno, neoduvani. I zato treba o tome javno govoriti, prozivati na odgovornosti, mijenjati sustav politički, mijenjati izborne zakone, mijenjati što se god da mijenjati da bi se došlo na neku razinu pristojnog života. Oprostite, ja sam došao neki dan iz Požege, ja ću to javno reći, neke ljude koje poznam, susjede i tako dalje, jedna draga dama koja radi u Zvečevu, ona radi za 2250 kuna. Sad ja otvorim Hrvatsku televiziju, slušam premijera i slušam povećanja plaća za ne znam koliko posto, nacionalno BDP-a i tako dalje. Pa to očito ne odgovara istini maloga čovjeka. I onda od tih ljudi, djeca, pa vide šta im se događa roditeljima, a onda će otići. Ja sam, nažalost, tugom ovih dana čula kako je jedna majka s 8 djece, sve odreda, muška djeca, nije važno, ali evo, nije ovdje mogla, nije imala od čega hraniti, živjeti. Nije imala s čime hraniti tu djecu, otišla je u Njemačku kako bi dobila tamo socijalnu pomoć. 8 malih Hrvata je, dakle, otišlo. E, to je ono što... Nažalost, to je, evo, događa se to često ovdje, zato mislim da o tome treba javno govoriti, o tome treba nešto činiti, ali evo, ja ne bih, ja to govorim iz distance, živim daleko, ali mi je to na srcu i to sve što kažem, kažem s ljubavlju, jer volim te ljude, volim tu zemlju, volio bih da to bude bolje, da to bude drugačije i mislim da je fair reći istinu, ono što ne valja da ne valja i ono što treba mijenjati da mijenjati. Krajozo, imamo još nekih 15 minuta emisije. Evo, htjela sam vas malo zamoliti. Evo, događaju se neke promjene u Međugorju. Isto ste ovih dana bili tamo. Vatikan je poslao, kako mi to kolokvijalno kažemo, svoga čovjeka. Što mislite o toj odluci? Pa mislim da je dobro. Evo, mislim, Sveti Otac je učinio taj potez i mislim da je to dobro. Da, konačno, nakon svih ovih godina, da se Sveta Stolica bavi praktičnije Međugorjem, jer treba priznati činjenice, a to je da milijuni ljudi su tamo dolazili i dolaze, da je neosporno da broj jedan u svijetu
broj jedan od svih svetišta, nema veze gdje bili, da broj jedan je ispovjedaonica Međugorska u svijetu, da tu ne više ljudi se ispovjedati, da mijenjaju svoje živote, da radikalno mijenjaju živote svojih obitelji. Evo, mislim da to konačno Vatikan priznaje i prepoznaje da se želi pobliže pozabaviti s tim u osobi nadbiskupa Hozera, koji će oživjeti tamo, biti tamo i svaki dan pratiti to što se događa i ono što je rekao i papa u pismu, pratiti župu Međugorje kao takvu i hodočasnike koje dolaze. Ja mislim da je to izvrstan korak naprijed i da to otvara Međugorje jako puno svijetu i mislim da će dosta ljudi dolaziti tamo sada. Prajozo, tko su ljudi koji dolaze u Međugorje? Jeste kad razgovarali sa tamošnjim svećenicima? Jesu li to mladi, jesu li to stranci, jesu li to Hrvati koji su povani? Dolazili američki građani ovdje u Međugorje? Dolazili vam nekad pa vam se javiti možda da kažu evo mi smo bili u Bosni i Hercegovini, malo neke svoje dojmove, svoja iskustva? Pa tamo, čujte, tamo vam, dakle ja ne živim u Međugorje, evo nekako sam dio toga i upućen i u Americi u to. Tamo vam dolaze ljudi doslovno iz cijelog svijeta. Tamo dolaze ljudi iz Koreje, iz Južne Koreje, Australije, iz otoka, Indijskog oceana do Južne, Sjeverne Amerike, Europe, naravno. Ja sam po Americi susretao puno, ja sam bio dio nekih konferencija, puno međugorskih skupina, puno ljudi koji dolazili su i tako dalje, utjecali su na svoje obitelji, mlade i tako dalje. Mislim da je, evo, teško reći kojih ima najviše, ja ne volim brojkama, ali je bitno da u Međugorje dolaze ljudi doslovno iz cijeloga svijeta i da je to prepoznatljivo u svijetu i da više nije, već odavno nije Međugorje tabu tema kad kažete Međugorje bilo kome koji je kršćan, su katoli, da on zna. I da sada, nakon ovoga što se dogodilo u Međugorju, mislim da će taj prostor biti još veći. Dajte nam malo, usporedite nam recimo Međugorje danas i Međugorje prije 30 godina. Možda je mislim da je Međugorje isto. Uh-huh. Da je Međugorje isto, da ima istu duhovnost, da ima ne iste sadržaje, naravno, vrijeme minja, ali da ima istu duhovnost koju stalno ponavlja, odnosno stalno živi na toj duhovnosti i potom je Međugorje prepoznatljivo. Na koncu, ovo što sam rekao, zaista je to ispovjedaonica broj jedan u svijetu. I zaista je to mjesto gdje su ljudi. Ja sam susreo dosta ljudi koji su promijenili svoje živote radikalno i onda svoje obitelji. I evo, mislim da je to, ja mislim da je dobro to vidjeti u jednom drugom kontekstu. To je jedan blagoslov, milost svijetu danas u kojem je praznina zavladala, u kojem evropske crkve su prazne, da su dosta evropski ljudi prazni, da život duha sad odjednom nastaje i cvjeta u Aziji, u Africi, u Americi, negdje tamo daleko, da ta praznina je jako vidljiva u Europi. Imate onda u kontekstu te velike praznine, imate Međugorje koje, evo, je velika milost, ja mislim, ljudima. I evo, šteta da svemu tome su, evo, naravno, bila su podijeljenosti u crkvi i sve to različita mišljenja, ali mislim da treba priznati ono što je milost i ono što se događa. Prajozo, koliko je važno zapravo u životu jednog vjernika hodočastiti Međugorje ili negdje drugdje? Koliko je, kako recimo ako neko dovodi u sumnju vjeru sebe, možda svoj život, možda misli da taj život ne bi trebao biti takav nego nekakav drugčije, kako se, ako dođe, evo vi ste nažalost bili na sprovodu jednog mladog čovjeka, kako se izvući, koji je digao ruku na sebe, kako se izvući iz takvog stanja? Koliko može vjera pomoći? Pa, znate šta, od početka kršćanstva hodočašće je bio dio duše kršćanske. Dakle, na početku su kršćani u tajnu se odlazili na grobove svojih mučenika, još u Rimskom carstvu. Kršćani su već nakon što je Rimsko carstvo priznalo kršćanstvo odlazili u svetu zemlju, tražio i gdje je što bio, odnosno gdje je Krist pokopan, gdje je razapet, gdje je rođen, tako dalje. Ta mjesta svijeta su postala mjesta hodočašća. Onda je to otišlo sva ostala svetišta po svijetu, bilo da je vezano za određene svece, mučenike. I ljudi su stoljećima na ta hodočašća odlazili. Ja bih savjetovao svima koji mogu. Ja sam bio tamo 3 puta. I da je to zaista, zaista fenomenalno otići u svetu zemlju. Hoditi stopama Kristovim,
hodati po Galileji, biti uz Galilejsko more, otići u Betlehemu, Jeruzalemu, Nazaretu, Kanu. Jednostavno je to za ono koji je kršćan da je to vrhunac hodočašćenja. A zadnjih 20-ak ili više godina puno je više ljudi koji idu u Santiago de Compostela. Dakle, Međugorje da ne pričamo, milim ljudi su tu, ljudi idu u Lourdes, u Fatimu, idu u Guadalupe, u Meksiko, odlaze u različita svjetišta diljem svijeta, to hodočašće ima u sebi, ja bih rekao, jedan put kataze, jedan put radikalnog mijenjanja života gdje čovjek napušta tu svakodnevnost i odlazi na put. I taj put je u stvari dio procesa. To je velika milost. Da, kad ste spomenuli Santiago de Compostela, dosta ljudi baš ide pješke i doista kad, ne znam, idu po 3, po 4 tjedna, ovisno kakav ritam uzmu, doista s onima s kojima sam ja razgovarala, već i sam taj put, čak i do dolaska se dogode se tako ne, duševne promjene, duševni mir koji onda traje jedno vrijeme i kad se vrate nazad. Pa mislim da to je smisao hodočašće. Put je obraćen, nije cilj. Put je onaj koji mijenja čovjeka i ja mislim da je to vrijednost općenito svih hodočašća i to će ljudi posvjedočiti gdje god odlaze. I u Međugorju možete vidjeti jako, jako puno tih ljudskih sudbina upravo gdje su preminuli svoj život. I evo, mislim, dobro je da ljudi budu toga svjesni da odlaze na taj put. Dajte nam jedan primjer. Znam da ima za Međugorje puno. Prije nego što smo započeli emisiju, spomenuli ste jednog svećenika koji se promijenio, zapravo kojem se život... Čujte, imate tako jako, jako, jako puno. Sjećam se, u San Diego sam susreo jednog mladog svećenika, Father Matthew Munoz, koji je svećenik u Orange County, biskupiji, to je južno od Los Angelesa. Družio sam se nekoliko dana na jednoj konferenciji. Sjećam se, pričao svoja dva djeda koji su bili kauboji i onda poslije te konferencije za večer, ja sam ga pitao, Matthew, ko si ti kauboj? Kaže meni, Ferozo, moj djed je bio John Wayne, pa je poznati glumac, cowboy, ne? I on je u međugorsko zvanje, on je jednostavno otišao s majkom u Međugorje, nemam pojma, slučajno ili milosno. Promijenio mu se život, ne? Postao svećenik. Jedan vrlo talentiran čovjek koji je završio fakultet prije toga, koji je jednostavno susreo Krista i okrenuo se. Imate Švicarca koji je došao u Međugorje, koji je protestant i mislio je to izrugati sve skupa, da se katolici klanjaju nekoj Mariji tamo bez veze. Onda je doživio cijeli život, mu se okrenuo. Takvih imate sudbina jako puno. Ja sam stvarno puno susreo, ne bi sad imenovao pojedinačno, ali imate u Čikagu nad biskupi, ja sjećam prije 4-5 godina, polovica ređenika te godine bili su međugorska zvanja. I to je, širom svijeta to možete naći. I evo, ja mislim da je to vrijeme i mjesto milosti. Ako se ljudi otvore, da im se život jednostavno preobražuje i jednostavno da se duh Boži tim zahvatom u njihov život, a mi na svijet. I to su fascinantne priče. To je ono što mene, ja sam evo zadnjih godina počeo ispisivati neke hrvatske sudbine, neke hrvatske priče tamo koje su čisto zanimljive iz perspektive povijesnog razdoblja kad su oni došli tamo i što su sve preživjeli. Ali ovo je sudbina obraćanja, mislim da je u Župi Međugorje mnogi zabilježeni koji su vrijedni pozornosti. Postoje, nažalost, i mnogi vjernici koji možda ili iz materijalnih razloga, posebno kada je sveta zemlja u pitanju, ili iz zdravstvenih razloga ne mogu ići na mjesta gdje se hodočasti. Što njima preporučiti? Recimo, sada važna je uloga medija. Koliko zapravo mediji kada prenose svetu misu mogu zapravo nadomjestiti pravi odlazak? Mogu dočarati. Ja mislim da je većina ljudi u mogućnosti da to napravi, da onaj ko hoće, ko ima volju da to može, ali evo, mislim da je dobro biti otvoren tome i učiniti taj korak napraviti. Ja sam savjetovao mnogima u Americi na tim konferencijama, rekao sam im ovu stvar. Ako želite nešto dobro učiniti za svoje mlade, jer ih masovno mozak im ispiru na tim sveučilištima koja su vrlo liberalna i lijevo orijentirana. To je radikalno. Oni nisu ljevica, oni su radikalno lijevo od lijevoga. Ja sam rekao, ako hoćete da taj vaš momak i djevojka 19, 20, 21 godinu bude zaista stabilna osoba u svojoj duhovnosti, svojoj vjeri, da zna određene principe i moralne standarde, da zna nešto bitno što će u životu postati, pošaljite ga tjedan dana u Međugorje na festival mladih.
50.000 mladi iz ne znam koliko, 50, 60, 70 zemalja. To je genijalan događaj u kojem ljudi se sastaju cijelog svijeta, imaju nešto jako, jako bitno zajedničko. Vjera u Kristu. Evo, Fra Jozo, mi imamo još 5 minuta. Evo, naša televizija Laudato 2,5 godine, već idemo, kročimo. Nekad nam se čini radimo dobro, nekad nam se čini da možda griješimo. Možda neku preporuku zapravo gdje bismo trebali inzistirati, gdje možda trebamo nešto naglašavati, kako zapravo doprijeti do srca naših gledatelja. Pa mislim da vi radite dobar posao, da trebate ostati idealni na toj liniji, da govorite istinu, da prenosite istinu, da ljudi to prepoznaju, da im je dosta svih ovih medija koji jednostavno služe određene interesne skupine i poslužuju se istinom u određenim postocima kad im treba. Mislim da vi imate jako dobru šansu u tom medijskom prostoru napraviti veliki korak naprijed. Ja bih ljudima savjetovao svakako da podupru televiziju, jer ja sam to rekao negdje zadnji put, sve ono što je dobro morate platiti. U Zapadu je tako, morate platiti školu, morate platiti televiziju. Želite li nešto poduprijeti da se istina čuje, medijski pomozite to. Evo. Ja sam čovjek koji nikad u životu ne govorim o novcu, ali kada je u pitanju istina ovako, medijski gdje je to jako važno, onda govorim ljudi da čuju. Pomozite ovaj projekt. Evo, ja se moram i pohvaliti da primjerice smo prenosili doček u Livnu našeg Dalića i da je više od 500.000 gledali. Čak smo se i mi gledali taj prenos, čak smo se i mi iznenadili. Toliko je brojci i primjerice 250.000 komentara u kojima je samo jedan jedini bio negativan, a sve drugi su bile pohvale. Jako smo ponosni na to. Ali to vam je upravo, ja mislim da to upravo govori o čemu mi sada govorimo. Dakle, imate ove medije koji ne govore istinu ili koji ne prenose ili kojima nije stalo do ovoga, vi ste upali taj prostor prazan u koji niko nije prenosio doček u Livnu. I ljudi su bili zahvalni. Mislim da se to može prenijeti na sve ostale događaje, sve ostale kontekste u hrvatskom društvu gdje vi imate jednu vrlo, i mislim da vi imate jedan vrlo široki prostor koji možete popuniti. Jer čujte, hrvatska televizija je propala davno ideološki. Oni su ostali iza. RTL novu, da ne spominjem. Evo, imate šansu. Samo naprijed. Fra Jozo, hvala vam puno. Evo, ja vam želim ovo malo vremena još što vam je ostalo da budete ovdje u Hrvatskoj, Bosni i Hercegovini, da vam bude uistinu lijepo i kad se vratite nazad da taj naš dug zajedništva koji ste zatekli ponesete i da ga podijelite našim Hrvatima. I ne samo Hrvatima, nego svim ljudima dobre volje. Hvala lijepa. Za nas tamo svi znaju sad preko nogometa cijeli svijet za vas zna. Ako nastavite ovako, bit će nam svima dobro. Hvala vam lijepo. Hvala vama. Poštovani gledatelji, hvala vam puno što ste bili s nama ovih sat vremena i vidimo se naravno ponovo za tjedan dana. Srdačan pozdrav!